Niske plaće, prekovremeni sati i niz nepravilnosti unutar tvrtke Libertas, sve su to problemi koji su u javnosti izneseni ranije ovog mjeseca. S ciljem njihovog rješavanja danas je u gradskoj upravi održan sastanak koji je, čini se, polučio prve dobre rezultate. Vjerujem da smo na dobrom putu, na dobrim smo pregovorima. Imamo se sastati idući tjedan, pa ćemo u konačnici znati što će biti. Ranije ovog mjeseca vozači su poručili kako je stanje u tvrtki katastrofalno, da su došli do ruba i kako je bitno što prije poboljšati uvjete rada. Više od 10.000 odrađenih, a neisplaćenih prekovremenih sati. Prekovremeni rad koji je pravilo u tom poduzeću, a ne iznimka. Svakodnevno pozivanje ljudi na odgovornost da pišu izjave i sve ostalo, više je nego što je potrebno dovoljnih razloga da nitko ne pokazuje interes da bi se zaposlio u ovom dubrovačkom poduzeću. Prošlog je tjedna u Libertasu održan skup radnika na koji je došao gradonačelnik. Radnicima je navodno obećao povećanje plaća sredinom sljedeće godine. A o čemu je bilo govora na današnjem službenom sastanku ne otkrivaju sindikalni povjerenici kao ni predstavnik radnika. Iznijeli smo svoje stavove, sve. Gradonačelnik je nas saslušao. Na dobrom smo putu, ja vjerujem. Započeli smo pregovore. Gradonačelnik je upoznat s našim zahtjevima, dogovoreno je za 7 do 10 dana novi sastanak i za sad toliko, nemamo ništa konkretno još, ali pozitivne su reakcije naše. Inače na sastanku je bio i sindikalni povjerenik Baldo Kovačević koji je svoje mišljenje iznio u ovotjednoj emisiji Točka gledišta. Tržište rada je tako kako jest, ima odlazaka, ima dolazaka. Evo ja u svoje 34 godine od kad sam u Libertas, ovo je treći egzodus ljudi koji doživljavam. Bilo je vremena kad su vozači pa i drugi ljudi išli u General Turisti, išli su nekad u Kompasa, išli su u Atlasa. Danas isto to događa, normalno svak teži za boljim. Da je dobro, nije dobro, pregovaramo s upravom, pregovaramo sa gradonačelnikom, treba i Sava osnovicu plaće kako u našoj tvrtci, tako i ostalim komunalnim društvima. Sljedeći sastanak s gradonačelnikom održat će se za 7 do 10 dana, a nakon njega će, kako nam kažu predstavnici vozača i radnika, kao i sindikalni povjerenik, imati više detalja i nadaju se konkretne najave za promjene na bolje.